Vučić, trener poslovnih vještina i osnivač Marivion poslovne akademije. Za ovaj tjedan smo vam pokazali koji je to prvi i pravi sastojak u čarobnoj formuli za vaš osobni, ali i poslovni uspjeh. Govorili smo o tome koliko su vaše emocije utječu na vaše ponašanje i vaš život općenito. I pokazali smo vam zašto je to tako. Naravno, dali smo vam i par savjeta, odnosno točno 6 savjeta ili važnih koraka koje mogu olakšati neke odluke, ali i pojačati vašu motivaciju za promjenu na bolje. Čovjek sa dobrim namjerama daje obećanje, ali samo čovjek sa dobrim karakterom ga ispunjava. Pokazali smo vam kako učvrstiti svoju vjeru i samopouzdanje, kako bi bili u mogućnosti donijeti, ali i provesti važne odluke. Jer ne zaboravite, sve odluke koje donesete ili propustite donijeti se računaju. Danas započinje program za drugu grupu Marivion poslovne akademije. I stvarno se radujem što ću raditi sa toliko raznovrsnih i kreativnih ljudi. Sve vas ostale pozivam da nas nastavite pratiti i da malo razmislite o odlukama koje svakodnevno donosite ili propuštate donijeti. Više informacija o našim polaznicima i našim programima možete naći na www.marivionsuccessacademy.com. Ja sam Ivica Penić, hvala vam što nas pratite, do sljedeće lekcije, srdačno vas pozdravljam.